Božansko strahopoštovanje. John Bevere. Čudesan i zdrav strah gospodnji koji mijenja živote. 23. poglavlje. Odmah i sada. Ogroman doprinos božanskom strahu je bezuvjetna poslušnost njegovoj riječi, što će donijeti zapanjujuće prednosti u naše živote. Poslije 5 različitih aspekata drhtanja na riječ Božiju i sljedećih 5 dana ćemo ih prolaziti pojedinačno. Ovo je prvi. Poslušati Boga odmah. Poslušnost je premija za one koji se boje Boga. Oni ne stavljaju osobne interese prije nego što izvrše ono što im je Bog rekao. Duh Sveti usađuje u naša srca da, što je važno Bogu, moj je prioritet. Postoje brojni biblijski stihovi koje možemo gledati, no dat ćemo prednost dvijema Isusovim izjavama. Dakle, ako doneseš dar svoj na žrtvenik i tu se sjetiš, ostavi dar tu pred žrtvenikom, hajde i najprije se izmiri sa bratom, pa onda dođi i prinesi dar svoj. Matej 5, stihovi 23-24. Primijetite riječ najprije. U Izaiji 66 Isus naglašava da mi ne trebamo inicirati, raditi nešto za Boga, dok zanemarujemo biti poslušni onome što je već rekao da činimo. Isus upućuje na specifičnu situaciju držanja zamjerki, a opći princip se odnosi na sve okolnosti. Sjetite se čovjeka koji je podijelio sa mnom njegovo ponavljajuće djelo bluda, a opet mu nije bilo jasno zašto su njegove molitve neodgovorene i pitao se zašto njegov posao nije uspijevao kako se nadao. Zastanimo i razmislimo. Ako njemu nije bio prioritet biti poslušan Božjoj riječi da pobjegne od bludnosti, zašto očekivati da bi bio Božji prioritet blagosloviti njegov posao? Eli, glavni svećenik Izraela, je imao 2 sina koji su također bili svećenici pod njegovim vodstvom, ali ti sinovi su bili pokvareni. Oni su činili preljub i silom uzimali žrtvene prinose. Eli je odgađao ispravno postupiti prema pokvarenosti njegovih sinova. Gospodinov odgovor na njegovo zanemarivanje je sljedeći. Zašto paziš sinove svoje više nego mene? Prva knjiga Samuelova 2, stih 29. Kada smo spori ili zanemarujemo poslušati Boga zbog bilo koje osobe ili svrhe, mi uvažavamo tu osobu ili svrhu više od Boga. To je nedostatak svetoga straha. Bog tada govori, jer ja ću častiti one koji časte mene i prezirat ću one koji me uzimaju olako. Prva knjiga Samuelova 2, stih 30 u slobodnom prijevodu. Ove riječi su optužujuće. Mi Boga uzimamo olako ako odgađamo ili zanemarujemo biti poslušni njegovoj riječi. Zapravo tako poručujemo. On nije naš prioritet. Bog govori da će prezirati one koji ga uzimaju olako. Riječ prezirati nije najbolji prijevod. To je hebrejska riječ kualal. Definira se biti neznačajan, biti trivijalan. Trivijalan znači mala vrijednost ili važnost. Jedan način kako ova izjava može biti interpretirana jest da Bog gleda kao trivijalno na ono što je važno nama koji uzimamo olako njegovu riječ. Nitko zdrava razuma ne priželjkuje takav scenarij. Da je onaj poslovni čovjek uvažavao riječ Božiju za seksualnu čistoću, možda bi Bog gledao na njegov posao kao nešto važno. Umjesto toga, to je djelovalo kao nešto trivijalno. Drugi stih koji slikovito prikazuje važnost trenutne poslušnosti Isusovim riječima jesu riječi upućene crkvi u Efesu. Pokaj se i počini prva djela, ali inače doći ću brzo k tebi i ukloniti tvoj svijećnjak s njegova položaja, ako se ne pokaješ. Otkrivenje 2, stih 5 u slobodnom prijevodu. Pokajati se znači promijeniti način razmišljanja i po tome djelovati, da bi se izravnali s Božjom riječi. Ako je ova crkva odgađala svoju poslušnost, oni su propustili otvorene mogućnosti da ostanu blagoslovljeni. Isus bi došao brzo i uklonio njihov utjecaj. Opet, ovo je otrežnjujuća misao. U Lukinom evanđelju nam je ispričana slikovita priča o propuštenim prilikama zbog vremena i prioriteta. Isus je rekao, neki čovjek pripremi veliku večeru na koju pozva mnoge.
Kad bijaše vrijeme večeri, posla slugu svoga da rekne uzvanicima: dođite, već je sve gotovo. Luka 14, stihovi 16 i 17. Bez sumnje to je riječ od Gospodina. Gozba je spremna, trenutak u vremenu je bitan. Pogledajte na odgovor onih pozvanih. Svi se kao po dogovoru počeše ispričavati, čitamo u stihu 18. Na prvi pogled, opravdani razlozi su dani za nemogućnost dolaska. Jedan je kupio zemlju, jedan je bio poslovno odsutan, a drugi je morao ženi posvetiti pozornost. Izlike nisu bile preljub, krađa, ubojstvo ili bilo što drugo što bi se klasificiralo kao grešno. Međutim, ako ono što nije grijeh zauzme prednost nad Božjom riječju, to postaje grijeh. Sluga je došao sa izvještajem onih koji su pozvani i čitamo. Domaćin, srdit, reče svom sluzi, ovo je stih 21. Ne nesretan, nego srdit. Zašto? Jer je njegov poziv uzet olako. To nije bio njihov prioritet. Što gospodar čini? Poziva one koji prvotno nisu bili pozvani. Isus ovako zaključuje: kažem vam da ni jedan od onih koji bijahu pozvani neće okusiti moje večere. Ovo je stih 24. Njihove otvorene mogućnosti su propuštene. Njihove izlike su se činile bezazlene, ali važno je zapaziti da čak bezazlene stvari nas mogu odvojiti od ispunjenja Božje volje. To se lako može dogoditi ako strah Gospodnji je odsutan iz naših srca. U Bibliji je zabilježeno puno više propuštenih prilika zbog odgođene poslušnosti, zapravo prevelika je lista, i zabrati ću jednu zanimljivu priču. U Luki 9 Isus poziva dva različita čovjeka. Slijedi me, to je poziv. Gospodar svega stvorenog poziva te da hodaš s njim. Prvi se je složio, ali sa uvjetom: dopusti mi, Gospodine, da najprije odem i oca ukopam. Stih 29. Čovjek se složio da slijedi Isusa, ali je odgodio to stavljanjem svojih osobnih interesa na prvo mjesto. Učenjaci tvrde da u to vrijeme, ako prvorođeni sin sahrani svoga oca, on prima duplu porciju nasljedstva, dok drugi sinovi prime samo jedan dio. Međutim, ako on ne ispuni svoju dužnost, to će pripasti drugorođenom. Njegova izlika je djelovala legitimna i odgoda nije spadala u kategoriju grijeha. Međutim, on je zaostao. Nažalost, to je bila propuštena prilika. Drugom čovjeku je dan isti poziv na koji je on odgovorio. Ja ću te slijediti, Gospodine, ali mi najprije dopusti da se oprostim sa svojim ukućanima. Stih 61. Opet mi čujemo riječ najprije i opet njegov razlog odgađanja se ne bi smatrao griješnim. Ipak on je propustio svoju otvorenu priliku da bude blizu stvoritelja neba i zemlje. U sljedećem poglavlju čitamo: poslije toga Gospodin izabra drugu sedamdesetoricu te ih posla po dvojicu pred sobom u svaki grad i mjesto kamo je kanio ići. Ovo je prvi stih 10. poglavlja Evanđelja po Luki. Ova dvojica bi bila uključena u sedamdesetoricu, ali oni su propustili jer su odgodili svoju poslušnost zbog manjka straha Gospodnjega. I nakon puno godina služenja Božjim ljudima još uvijek me začudi, negativno, kada čujem da vjernik nonšalantno komentira: Bog se sa mnom suočavao oko ovoga nekoliko mjeseci. Oni se smješkaju i ponekad i ismijavaju to, kao da se radi o nečem dobrom. Kada bi samo shvatili da su se hvalili svojim manjkom svetoga straha, sumnjam da bi uzimali to tako olako. Što bi bilo da je Mojsij odgodio ostaviti svoj posao čuvanja stoke da vidi čudesan prizor gorućeg grma? Što da je Noa odgodio graditi lađu? Što da je Abram odgodio ići u Kanan? Njegov otac jeste, jer je on prvi bio pozvan u Kanan. Ono što je njegov otac propustio svojim odgađanjem, Abram je ispunio. Što da je Nehemija odgodio završiti zidine da udovolji zahtjevima Sandabala i Gešama, vođama, da zaustavi posao i otputuje se naći s njima? Nehemija se je bojao Boga. Evo šta im je rekao: zauzet sam velikim poslom i ne mogu sići. Posao bi zastao kad bi ga ostavio da dođem k vama. Nehemija 6, stih 3.
Primjeri su beskrajni. Poenta je ova. Kada se tresemo na njegovu riječ, mi Boga poslušamo odmah.